događa ako država to svojim građanima ne može osigurati. Na problem stambenog zbrinjavanja te potrebu prihvaćanja jasne politike za rješavanje toga problema, ovog je tjedna upozorila i posebna izvjestiteljica UN-a Raquel Rolnik. Upozorila je na podatak da je 15 godina nakon rata još 70.000 naših građana u izbjeglištvu, većina u Srbiji. U 10 dana boravka u Hrvatskoj Rolnik je razgovarala s bivšim i sadašnjim izbjeglicama, prognanicima, naseljenicima i povratnicima. Svoje izvješće podnijeće Vijeću UN-a za ljudska prava. Mi donosimo slučaj iz Kistanja koji najbolje svjedoči o tome što bi u tom izvješću moglo pisati. Tomislav Bulić. Skloniš se koji kilometar od ratnih djelovanja i to je dovoljno da na 15 godina ostaneš bez stana. Moguće, u Hrvatskoj čini se jest. Na vlastitoj koži doživjela je to Draginja Traživuk iz Kistanja. Tijekom jedne noći za vrijeme vojno-redarstvene akcije Oluja odlučila se zajedno s obitelji napustiti stan u centru Kistanja i skloniti se koji kilometar dalje, jer korektnili nisu toliko padali. Imali smo kombi i onda smo u kombi stili, nismo ništa iz stana uzeli nego ljude. I došli smo tu, onda nikoga nismo tu našli i tu se skrasimo u rođaka u kuću. Već drugi dan obitelj Traživuk posjetila je Hrvatska vojska i policija. Rečeno im je tada da zbog opasnosti ne napuštaju ovo privremeno boravište i da se za sada ne vraćaju u Kistanje. Onda dođe za kola jedan policajac i on je molio da mu damo za posuditi kola. I on je otišao s njima da odveze materijal za Šibenik. Mi dademo kola, više nismo imali. Tako da nikud nismo više mogli, vode nema, struje nema, bolesni ljudi u kući. Dani su prolazili, a obitelj Traživuk i dalje živjela kod rođaka. Nedugo nakon Oluje doznali su da se u njihov stan netko uselio. Stoga su već 1996. od mjerodavnih zatražili da se stan izuzme od dodjele drugim osobama, jer su oni tu u blizini i žele se vratiti. Dvije godine nakon tog zahtjeva obitelj Traživuk i službeno traži povrat imovine. Međutim, sve to nije bilo dovoljno. Vlasti su čak 3 puta njihov stan dodijelile drugim korisnicima. Posljednji put tadašnje ministarstvo za javne radove stan je dodijelilo 2003. godine. Nesretnoj obitelji nije ostalo ništa drugo nego da građanskom tužbom pokuša vratiti stan. Sud je očito uvidio nepravdu i prije 8 mjeseci naredio sadašnjim stanarima da se isele i to u roku od 15 dana. Međutim, od te sudske odluke za sada ništa. Opet ne možem ustati, neće da se isele i mi opet sudom pa sudom. Ja imam 1/1 pravu, ali nemam u njega. Nego sad je on napravio žalbu na Šibenik. Kad će to žalba krenuti? Ja uvijek po tođim kućama kao neka bijednica. I šta da rečem drugo, nego bijednica. Žalosna i bolesna. Niko mi nije pomogao, ma ni čačka niko nije dao. Eto, u toliko godina. A mi smo ovdje dočekivali i policajce i ove vlasti, vidite koliko je ambasadora bilo tu. Svi su meni dolazili, svi su lijepo ispraćeni, a eto, vidite, meni niko nije uzvratio. Niko. Šta ću vam reći drugo? Lijepo. I dokle ću ovako, ne znam. Cijela se situacija oko stana činila bezizlaznom suprugu gospođe Draginje. Da živi u tuđem, a ima svoje, nije čini se više mogao izdržati. Jednostavno bio se razbolio malo duševno od neroze. Sve izgubio, sina, familiju, stan, nije mogao ništa. I onda smo, jednom se ovdje bio, ja ga vidim, prežirem nekako. To što je uvjesio se i kasnije me prevario na hodniku ovam zubicijom. Možete misli koji sam preživla život? Šta mogu reći? Plakala sam, došla mi da se ubijem, pa sam mislila, hoću, pa neću. Neka me Bog uzme kad bude trebalo, ja čije on. Jel te tako? Jednog dana bit će bolje. Bolje bi trebalo biti već za 2 dana. Potvrdili su nam to u Ministarstvu regionalnog razvoja. Ministarstvo je naime osiguralo drugi stambeni prostor u koji će se obitelj koja živi u Draginjinom stanu moći preseliti već početkom idućeg tjedna. U priopćenju mjerodavni sa sebe skidaju odgovornost za taj slučaj jer, kako kažu u zemljišnim knjigama, Draginja Traživuk do 2006. nije bila upisana kao vlasnica stana. Pa stoga nisu znali da sve vrijeme dodjeljuju tuđi stan. Brojne molbe da se njihov stan izuzme od dodjele drugima, koje je obitelj Traživuk u posljednjih 15 godina konstantno slala, u ministarstvu ne spominju.
Bez obzira na to, na kraju se ipak čini da bi ova priča mogla imati kakav takav sretan završetak. A sretan su završetak imali